Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedne vijesti. Obrat u slučaju smijenjenog ravnatelja dječje bolnice Srebrenjak. I dok je jedna državna institucija, HZZO, utvrdila kako postoje nepravilnosti u radu bolnice, jučer u medije pak izlazi nalaz državnog resursnog ministarstva koji tvrdi obrnuto. Bandićeva oporba očekivano ne šuti. Trakavica oko slučaja Nogalo se nastavlja. Nakon što su u prosincu čelni ljudi grada rekli da dižu tužbu zbog nadriliječništva u bolnici Srebrenjak, preokret. U medije je izašao nalaz državne, dakle inspekcije Ministarstva zdravstva, u kojem se kaže da nije bilo nadriliječništva. Prvi se javio HNS-ovac i Bandićev kritičar Tomislav Stojak. Ukoliko se potvrdi istinitost tvrdnji objavljenih u medijima o tome da zdravstvena inspekcija Ministarstva zdravstva nije utvrdila nadri liječništvo u bolnici Srebrenjak, onda je potpuno jasno da gradonačelnik Zagreba Milan Bandić nije govorio istinu na sjednici Gradske skupštine 23.12. kada je pred svima nama zastupnicima za govornicom skupštine rekao da je nalaz inspekcije ministarstva u potpunosti potvrdio tvrdnje grada Zagreba i gradskog kontrolnog ureda. Dakle, očito je da gradonačelnik nije govorio istinu i očekujemo od njega brzu reakciju i ispriku prvenstveno zagrebačkoj javnosti i djelatnicima bolnice Srebrenjak. Djelatnici koji su prema pisanju medija odlučili podići tužbe upravo zbog, kako smatraju, lažnih prozivki za nadriliječništvo, a javili su se iz Hrvatske liječničke komore s upozorenjem da je situacija otišla predaleko, te da treba paziti na ugled bolnice i dostojanstvo tamošnjih radnika. Započela je sezona skijanja na Sljemenu. Brojni turisti i domaći ljubitelji skijanja već su nahrlili na sljemenske staze. Što se gore događa, kakva je situacija, saznajte u sljedećim minutama. Ispratili smo svjetske slalomaše i slalomašice, pa nakon Snježne kraljice u stazama mogu uživati Zagrepčani i mnogobrojni turisti. Snježna kraljica je prošla odlično, mi smo se na neki način angažirali da ostvarimo uvjete za Snježnu kraljicu, a kao što je poznato, Snježna kraljica se odvija samo na jednom dijelu crnog spusta, znači sve ostalo nije bilo spremno za skijalište naših građana, za skijanje zapravo. Jučer smo, znači u subotu, to je 11. siječnja, otvorili crveni spust i bijelu livadu. Prosinac iza nas bio je najtopli prosinac od kako se mjere temperature. Sunce, toplo vrijeme i južina učinili su svoje. Nažalost, kao što je poznato svima, u prosincu prošle godine imali smo 15 dana južine i kiše, tako da smo snježne nasloge koje smo bili pripremili za rano otvaranje skijališta izgubili, tako da sad moramo to nadoknađivati. Opet u ovome siječnju nas ne prati baš ni vrijeme, imamo nešto minus, ali nemamo dovoljno, tako da svaki minus koristimo maksimalno koliko možemo. Znači, otvorili smo crveni spust i bijeli spust, odnosno bijelu livadu, i sad trenutno radimo na popravku tih dviju staza i da za pripremi zelene i plave staze. Unatoč toplom vremenu, dio crvenog spusta na kojem su se natjecali poznati skijaši Snježne kraljice i dalje je izrazito tvrd, pa se skijaši mole da dođu pripremljeni. Staza koja je pripremljena za utrku je pripremljena tako da bude prije svega jako tvrda, da izdrži sve utrke, da budu svi takmičari, natjecatelji u istim uvjetima, znači. S obzirom na promjenu kod nas u Zagrebu i na Sljemenu, promjenu temperatura, a ukoliko bi došlo do otopljenja, onda bi ta staza bila jako brzo narušena. U dnevno se može uživati od jučer, no ne zna se kad kreće noćno, mnogima i najatraktivnije. Pa bit će noćno skijanja, samo ga sad nema trenutno jer nema uvjeta. Znači, bit će ga čim se srede i skijalište, bit će i noćno skijanje po starom planu. Skijalište je otvoreno od 11. siječnja od 9 do 16 sati, a svoje skijaške sposobnosti posjetitelji mogu testirati i trenirati na crvenom spustu i bijeloj livadi. Inicijativa građana Trnava nikako da riješi, kako tvrde, prometni kolaps u tom dijelu grada. Tako su prije nekoliko mjeseci održali prosvjed, neki dan poslali Bandiću otvoreno pismo, a za 25. siječnja zakazali novi prosvjed. S nama je gospodin Ivan Forgač iz spomenute inicijative. Dobro vam večer i dobro nam došli. Dobro večer. Evo, gospodine Forgač, možda za početak je najbolje da našim gledateljima objasnite trenutnu situaciju u kojoj se nalazite vi.
Naše naselje Trnava je od glavnog kolodvora udaljeno 6 km po Branimirovoj ulici, međutim, toliko smo prometno izolirani kao da smo 50 km od Zagreba. Znači, problem nam je pruga koja i pružni prijelaz sa brkljom, koji je većinu dana zatvoren, brklja je spuštena, problem je gustoća prometa, iako se dolazi s juga, znači velika su čekanja na semaforima, tako da je vrlo teško pristupiti i izaći iz naselja. Aktivni ste, evo spomenuli ste da ste već jedan prosvjed odradili, najavljujete drugi prosvjed. Kakva je vaša komunikacija sa gradom, sa nadležnima? Pa onda kad smo mi osnovali tu građansku inicijativu, vrlo brzo smo došli do sastanka sa gradonačelnikom Bandićem. Održali smo dva sastanka i s njime i još dva sastanka sa njegovim ljudima tamo. S te strane, znači, ta komunikacija funkcionira, međutim, pomaci su za sada vrlo mali. Mi ni ne tražimo neke stvari koje se mogu riješiti preko noći. Nisu se rješavale desetljećima i ne mogu se tako brzo, tako da je to jedan dugoročan proces. Nama je važno da ostanemo u tome ustrajni, da ne odstupimo dok god se problemi ne riješi. Pisali ste i gradonačelniku otvoreno pismo. Kakve su bile reakcije, povratne komentari? Pa sada ovo zadnje otvoreno pismo je bilo nakon što smo se bili 6. studenog obratili ZET-u. Za mjesec dana smo dobili odgovor od ZET-a vezano za autobusni prijevoz u naselju i gdje su sve naše prijedloge i zahtjeve glatko odbili. Nakon toga smo morali ponovno se obratiti ZET-u u istom pismu i gradonačelniku Bandiću gdje smo ga zamolili za pomoć i za posredovanje. Kako ste vi zadovoljni sa prvim prosvjedom, sa realizacijom, sa reakcijama građana? Da, izuzetno je bio posjećen prosvjed, bilo je mnogo ljudi, dobro je odrađen, tako da s te strane imamo zaista veliku podršku. Evo, u našoj Facebook grupi preko 20% građana Trnave je učlanjeno. Tako, za ovaj novi prosvjed, koji će biti 24. siječnja, tu smo promijenili malo termin, znači 24. ne 25. Već se do sad prijavilo 310 ljudi samo od ovih u Facebook grupi, a to je 20%. Tako da očekujemo da će mnogo drugih građana se također priključiti. Na vašem prvom prosvjedu neki su komentirali kako čekaju skoro 50 minuta da bi prešli prugu, da je to zapravo jedan veliki kolaps. Bude to i više nekada. Pazite, brklja, gust je promet i vlakova, a i gust je promet automobila. Brklja se ne diže po 20 minuta. Oni spoje po 4-5 vlakova jer imaju ručno podizanje brklje. Blizu su ova stajališta, to je objektivni problem zbog sigurnosti. Tako da i kad se digne na kratko, nakon 20 minuta, opet se za koju minutu ponovno spusti. Tu je pored te brklje još i cestovni semafor. Znači kad je brklja dignuta, pola vremena je crveno. Tako da se taj čep prometni, naročito u smjeru sjever-jug, znači prva Trnava Osječka, ne može nikada počistiti cijelo popodne i na večer. Kratkoročna rješenja, dugoročna rješenja, kako vi vidite ovaj proces i njegovu realizaciju? Da. Što se tiče ovog dijela, znači pružnog prijelaza, i nama je naravno potpuno rješenje još jedan podvožnjak. U GUP-u je ucrtan podvožnjak na križanju Mandlove i Branimirove i onda tamo prema kampusu. Međutim, nikakvih odluka, ničega na tu temu nema, nikakvih inicijalnih sastanaka. Mi smo sad tražili da se pokrenu ti sastanci. Grad nam je obećao da će biti prvi sastanak na tu temu, još nije bio. To je jedno dugoročno rješenje koje sigurno neće biti realizirano da je odmah počne prije 5 godina. Tako da mi tražimo nekakve kratkoročne pomoći, ublažavanje tih problema. Jedna stvar je sad počela realizacija. Vidjeli smo da je došla mehanizacija, da će se resnički put spojiti sa Čulincom 2, gdje bi onda dio automobila prije nego koji bi čekali na ovom pružnom prijelazu mogli otići na podvožnjak u Čulinec. Makar je tamo gužva, ali opet vjerujemo da je bilo neko olakšanje. Također smo pokrenuli izgradnju kružnog toka u Resničkom gaju, gdje je najveći problem ljudi iz Trnave i drugi koji su u tranzitu. Ako pokušaju onuda ići na Čulinec, onda, s obzirom da nema semafora, lijevi skretači se ne mogu u gužvi nikada uključiti. Također sa tim kružnim tokom bi bilo malo olakšanje. Također je i tražen izgradnja kružnog toka na križanju Siniše Glavaševića, Vukomerca i Vukomeričke ulice. Međutim, sad kažu da će to biti u planu tek 2021. godine. Puno predlažete, puno se obraćate nadležnima. Je li vas itko poslušao? Jeste li bili na nekim sastancima?
Da, to sam već rekao, znači bili smo kod gradonačelnika na dva sastanka i još dva sastanka s njegovim ljudima. Taj dio smo mi pokrenuli, znači tu spojnu cestu od Trnave do Čulinca, to je na našu inicijativu napokon. Ona je u planu bila dugo, ali nije niko ništa na tome radio da se to realizira. Što su vam rekli iz grada, što je Bandić komentirao na vaše zahtjeve i molbe? Pa on je pozitivno reagirao. Uglavnom je pritisak na te njihove službe da one nisu pripremile projekte i tako dalje. Međutim, ja mislim da je to smišljena politika grada, jer kad nemate gotove projekte, ne možete tražiti da se to ugradi u proračun, nema financiranja. Tako da, koliko god recimo i taj podvožnjak sada koji bi se gradio bio skup, s obzirom na to koliko građani Trnave, samo ako uzmemo Trnavu, desetljećima uplaćuju poreza i prireza, to zaista nije mnogo jer nismo dobili gotovo ništa cijelo ovo vrijeme. Dakle, novi prosvjed je najavljen 24. siječnja. 24. to je na temu autobusnog prijevoza ZET, jer su nas bili glatko odbili u svim zahtjevima. Sada su oni, nakon što smo mi već najavili prosvjed, napravili već neke sitne pomake. Jedna autobusna linija 269 koja vozi po Branimirovoj ulici, a tu ulaze ljudi iz Trnave, će stajati sada na dva mjesta gdje nama odgovara, na Osječkoj i na Štefanovečkoj ulici. Do sada nije. Do sada su ljudi morali ići skroz do tamo Mlinara na taj autobus. To je neki mali pomak. Očekujemo ono što nam je vrlo važno, to je da se Trnava poveže sa Dubravom. Dubrava je nama središte. Znači, od općine i svih tih administrativnih poslova, tržnice, doma zdravlja, policije, pošte, bolnice Dubrava. Sve je u Dubravi, a mi nismo nikako povezani iz Trnave sa Dubravom. To nije toliko daleko, 2,5 km, ali iziskuje i vrijeme da se pješice dođe, a osim toga imamo naravno puno starih bolesnih ljudi koji ne mogu. Tako da se snalaze na razne načine. To je minimum što očekujemo, znači da se uvede ta nova linija. Također nam je problem i ova linija 215 koja vozi od Trnave do Kvaternikovog trga preko Vukomerica i preko Volovčice, ona ima optimalan broj autobusa. Međutim, su veliki čepovi zbog prometne gužve i onda se znaju spojiti po tri autobusa na bilo kojem od okretišta i ono što nas iritira je da onda taj prvi autobus koji najviše kasni, on ne kreće odmah, nego čeka sljedeći polazak. Preskače, znači, ove svoje polaske koje su zakasnili, tako da ljudi onda još više čekaju i treba im po sat vremena. Pazite, to izgleda banalan problem, ali kad neko svaki dan gubi toliko vremena koji ide s posla i na posao, to je za njega jako velik problem. Gospodine Forgač, hvala vam. Mi se nadamo da će vaša građanska inicijativa uroditi plodom, da će se neki postupci pokrenuti i da će naravno sve završiti u najboljem smislu. Pa mi ćemo biti ustrajni dok god se to ne riješi. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala. Nema mira u Zoološkom vrtu. Nakon posjećenog programa Polarni zoo, pa neki dan predstavljanja novih endemskih životinja, čovječje ribice te dinarskog voluhara, uspjeh i sa edukativnim programom Zima oko svijeta. Zadnji dan popularno-zabavnog programa Zima oko svijeta u Zoološkom vrtu izmamio je i mlade i stare. Zima oko svijeta, evo ga, još malo pa je gotova. Svake godine, odmah po nove godini, otvaramo tu interaktivnu izložbu gdje želimo ljudima prikazati kako zima izgleda u različitim dijelovima svijeta. Negdje je toplo, negdje je hladno, negdje je vlažno, negdje je sušno. A mi se fokusiramo na to da objasnimo na koji način se životinje koje tamo žive nose sa takvim promjenama, sa takvim izazovima. Brojni roditelji doveli su djecu da bi se educirali o raznim životinjama, načinima na koje žive, preživljavaju zime, a veliko oduševljenje izaziva starija pčelica edukatorica. Cvjetića? Da. Tako je. S jednog cvjetića sakupe nektar i od njega u košnici rade med. Bravo. One ovako lepezaju krilima, pokaži kako lepezaju krilima, tako. Stvarno nas je, evo, teta, to su prve nekakve informacije o medu, o propolisu, o učincima, jel, tako, evo, da se dijete navikne na to da zapravo konzumira proizvode, jel. I one letu, puno letu, da može doći do temperature i onda dok su postale gladne, onda idu na cvijetu pa su onda malo skupljale pelom. Pa dosta ti znaš.
Je ti ovo prvi put da si u zoološkom vrtu ili? To mi je već odavno. A pčelica koja podučava o pčelarstvu, među ostalima je otkrila i tko prednjači u znanju. Neki znaju izuzetno, iznenađujuće puno koliko znaju, a neki roditelji ne znaju ništa. Znači nikada znaju više klinci nego roditelji njihovi? Upravo tako. Upravo tako, oni iz literature, u školi, puno oni toga već nauče. Svi oni koji nisu do sada bili na nekom od ovakvih programa su dobrodošli iduće godine, kada će program, ne sumnjamo, biti jednako dobar kao i ove. I od njega u košnici rade? Med. Bravo. Radom Gradske skupštine nezadovoljna je i udruga Sindikat biciklista. Najnovije kritike idu prema kažnjavanju onih koji svoje bicikle vežu, primjerice za drvo ili stup. Spominju se velike kazne, kao i pauk za bicikl. S nama je Vladimir Holgota iz Sindikata biciklista. Gospodine Holgota, dobrodošli. Holgota, dobrodošli. Problem odnosno, je Gradska uprava, nije Gradska skupština, ali evo, Gradska skupština usvojila je dokument koji regulira prometovanje bicikala, parkiranje bicikala. Da. Kako funkcionira, koja je tema? Da, znači Gradska skupština je u prosincu na 29. sjednici donijela izmjenu odluke o komunalnom redu i ta izmjena, sad ću pročitati jer javnost nije baš upoznata sa tim šta su donijeli, kaže: na površinama javne namjene sredstva za osobni prijevoz mogu se ostavljati samo na posebno označenim mjestima. Sredstva za osobni prijevoz ostavljeno na površinama javne namjene, suprotno ovome, uklonit će se i odložiti u određeni prostor. Ako vlasnik ne preuzme sredstvo za osobni prijevoz u roku 30 dana, smatrat će se napuštenim i tako dalje. Sredstvo za osobni prijevoz su bicikli, romobili, električni romobil i druga sredstva za osobni prijevoz koja se pokreću snagom vozača ili uz pomoć elektromotora. Ovakva slična odredba je već prije vrijedila za parkiranje, odnosno zabranu parkiranja bicikala na javnim zelenim površinama, dakle parkiranje i vezivanje za nekako drveće, grmlje i tome slično, a sad su proširili to i na površine javne namjene, to jest javne površine. Ono što je problem, znači sad sam pročitao sve što su unijeli novo, ono što je problem je što ovdje puno stvari nije jasno. Na primjer, jedan dio obrazloženja je bio vezan za sigurnost prometa, a o sigurnosti prometa već tu temu uređuje Zakon o sigurnosti prometa na cestama, pa postoji vrlo jasan protokol o uklanjanju vozila po nalogu prometnog redara, odnosno ovlaštenog policijskog službenika, gdje se vrlo jasno definira protokol da tu mora biti videozapis, fotografija, skica i tako dalje i zna se čije, naravno kod motornih vozila, zna se čije je vozilo, evo, postoji osiguranje za oštećenje vozila prilikom primještanja i tako dalje. Ovdje ništa od toga nije navedeno, nego je samo navedeno da, eto, od sad, ako parkirate negdje, pa makar to možda i nije objektivno opasno za promet, možete ostati bez bicikla, a upitno je da li ćete taj bicikl ikad ponovo naći, zato što nije sasvim jasno definirano na koji način se onda ta vozila bilježe, povezuju sa vlasnikom, da li je zaista opravdano uništavati lokote vlasnika i tako dalje. Mnogo je biciklista na cestama, po ulicama. Evo je jedan uputan njima zapravo. Gdje se smije parkirati bicikl na zagrebačkim ulicama? To ne znamo. To bi volio da i novinari saznaju, pitaju nas, a mi nismo donijeli takvu odluku. Ta nova odluka? Ne kaže. Kaže posebno označena mjesta. Pa sad, jesu to naljepnice koje se svako može isprintati pa naljepiti na stup nekakvog prometnog znaka ili je to nekakva tabla koja se po nekom propisu o znakovima postavlja? Da li to znači da si je Grad Zagreb donio nekakvu obavezu novog troška za nešto što objektivno i nije potrebno, da se u svaki nekakav novi stalak za bicikle mora stavljati nekakva reflektivna tabla i tako dalje? Ne znamo. Dakle, Grad Zagreb nama na tako pitanje nije odgovorio. Javna rasprava koja je provedena je bila farsa. Dakle, rok za komentare građana je bio nedjelja u prosincu, a već u ponedjeljak je to bilo na dnevnom redu skupštine i izvještaj za zastupnike u skupštini je bio, ovo je obrazloženje i odgovor na većinu pristiglih primjedbi u javnoj raspravi i zapravo se ponavljao jedna te ista šablona. Preko 200 i nešto primjedbi je stiglo na ovu temu, međutim one su sve odbačene zato što je unaprijed bilo definirano da se s ovakvom odlukom ide. Tako da nemamo odgovor šta je to ispravno označeno mjesto za parkiranje bicikala i romobila i voljeli bi da to Grad Zagreb kaže građanima.
A kako Zagreb komentira, kako reagira na sve vaše zahtjeve, apele, na cijelu trenutnu situaciju? Pa ili ignoriranjem ili nekakvim odgovorima koji zapravo su na neki način uvredljivi. Jedan od komentara je, ovo uređujemo na taj način da bi javna površina bila dostupna svima pod jednakim uvjetima, što u gradu Zagrebu je više za nasmijat se nego ozbiljno shvatiti. A s druge strane, grad Zagreb također ima neke obaveze koje proizlaze iz pravilnika o biciklističkoj infrastrukturi vezano za to da je uvedena i obaveza još 2016. da sve ustanove moraju osigurati određen broj parkirnih mjesta za bicikle, sukladno ili broju kreveta ustanove, na primjer bolnice, ili broju kreveta hotela, ili broju zaposlenih, ili tako dalje, nekakvih raznih drugih odredbi. I niti jedna gradska ustanova, odnosno ustanova u vlasništvu grada Zagreba ili prostor grada Zagreba, nema takav osiguran parking za bicikle u tom broju. Niste zadovoljni sa brojem trenutnim parkirnih mjesta? Pa grad Zagreb krši propis koji je donio ministar prometa. I građanima koji nemaju gdje parkirati, govori vlasništvo obvezuje i javne površine moraju biti svima jednako dostupne, a s druge strane na taj način ignorira svoju obavezu da osigura građanima kretanje na ovaj najekološkiji način pored pješačenja. Kako, evo, imamo jednu novost zapravo što možda do sad nismo čuli, pauk za bicikle. Odakle ideja za pauk? Kako će to funkcionirati? Pa ta fraza pauk za bicikle je nešto što je zapravo novinarska konstrukcija. Niti je grad Zagreb, niti mi, koliko ja znam, izvor takve konstrukcije. Pauk je nešto odnosi vozila motorna Zagreb parkinga. A za ovo je, za bicikle, nije zapravo jasno ko odnosi te bicikle. Dakle, do sad je bila praksa da ako neki bicikl smeta zbog manifestacije ili nešto, u pravilu smo dobivali informacije da to rješavaju vatrogasci. Dakle, komunalni redar pozove koga može, a to su vatrogasci, da sa svojim alatom prereže lokot i onda se s tim biciklom navodno nešto zbiva. Mada je tu već bilo pritužbi, dobivali smo upite gdje mi je bicikl kad su bicikli nestali u službenoj odluci prijašnjih godina. Tako da zapravo ta tema pauka za bicikle je više nekakva fraza i dobro zvuči nego što zaista znamo da će se tako nešto na taj način i uvoditi. Ali to je jedno od pitanja koje grad Zagreb nije odgovorio. Ko je ta služba koja će provoditi uklanjanje bicikla, uništavanje privatnih lokota i na koji način će se stvarati nekakva praksa povrata troška ako se pokaže da bicikl nije bilo razloga ukloniti. Dobivena je i lokacijska dozvola Ministarstva graditeljstva za biciklističku magistralu Greenway. To je kao jedna ljepši dio ove cijele priče. Kako ide proces zapravo izgradnje Greenwaya, koji su planovi? Pa ja bih volio da vam mogu na to odgovoriti, ali grad Zagreb na naše upite i još od javne rasprave na temu Greenwaya nije nam konstruktivno davao nikakve informacije. Jedino što znamo je ono što pročitamo u novinama, to je da je 2017. to trebalo biti gotovo prema najavama, pa ako sad kažete da je stigla neka lokacijska dozvola da će se nešto početi zbivati, možemo reći da je to možda pozitivan pomak, ali šta će se zaista raditi, ne znamo i ne možemo unaprijed komentirati dok ne vidimo. Dakle, komunikacija grada i sindikata nije baš u najboljem. Ne, katastrofalno je. Hvala vam puno, gospodine Hogota. Mi se nadamo evo da će vaš sindikat izboriti te neke svoje želje, da biciklisti neće ostati zakinuti na zagrebačkim ulicama. Hvala vam puno. Prema najnovijem istraživanju, čak 300.000 Hrvata nema novca za platiti grijanje, stoga štede. Slijedi glas Zagrepčana. Kažu da oko 300.000 Hrvata si ne može priuštiti grijanje zimi. Jesu li računi preveliki, primanja premala? Zbog čega smo se doveli u tu situaciju? Ja to ne bi vam ja mogu reći ništa. Šta bi rekao, to je sve stvarno nisko. Primanje nikako, to i za penzioneri, i za ostali, i za svi. Mislite li da Hrvati premalo rade da bi imali veće prihode ili... Pa i oni koji rade, manje primanje imaju. A zašto su tako veliki računi za grijanje? Šta ja znam zašto? Ne bi vam znao stvarno. Pa jesu li računi veliki, primanja mala? Zašto je Hrvatska došla u tu situaciju? I jedno i drugo. I primanja mala, i puno ljudi nezaposlenih, a i ne vodi se briga o nižem staležu, znači o ljudima koji bi trebali dobiti posao, znači odlaze vani, tu stariji ljudi ostaju, male su mirovine i ostalo. To je problem.
Kako Hrvatska može izbjeći taj problem, popraviti stanje? Malo da se vlast malo više uključi u problematiku mladih ljudi i da im osiguraju radna mjesta. Primanja su malo računi veliki i to je standard. A kako Hrvatska može promijeniti zapravo taj standard? Kako može izaći iz ove situacije? Ne znam. Ne znam. A to što je istina je da. Dobro. Kako smo zapravo došli dotle? Kad čovjek tako nešto kaže, kada šeta gradom, malo je teško zapovjerovati. Ali onaj koji je odgovoran je vlada, nitko drugi. To je to. Mislite li da su mirovine, plaće premale ili da je neki standard velik, računi rastu ili... Mirovine jesu premale, ali ljudi premalo rade. Ljudi koji su vani rade dan i noć, dok ovdje recimo je poanta da se ne radi, a da se ima. U tome je stvar. Hrvati kad su vani, svi rade. Kad su kod kuće, nitko ne bi ništa radio i onda se čude da su primanja mala. A primanja uspoređivati sa drugim europskim zemljama je izvan svake pameti. Jer čovjek mora živjeti negdje drugdje onda, ako tako gleda. Onda mislite da bi trebali Hrvati malo biti aktivniji doma ili postoje neki drugi način kako se riješiti ovog problema? Prvenstveno je politika ta koja je odgovorna za stanje u državi, a druga stvar kada bi svaki pojedinac krenio sam od sebe, bilo bi svima bolje. U ostatku dana suho, vjetar većinom slab, najviša temperatura do 7 Celzijevih stupnjeva. Bio prognoza povoljna. Pogledamo što nam donosi ponedjeljak. Mjestimična magla i niska oblaka. Tijekom dana su moguće i kraća sunčana razdoblja, vjetar slab, jutarnja temperatura zraka od -4 do 0, a najviša dnevna između 2 i 5 Celzijeva stupnja. Bio prognoza povoljna. I bilo je to sve u našim vijestima. Ostanite dalje uz program Z1 televizije. Hvala na pozornosti i doviđenja.